i dobra vam večer, štovano gledateljstvo, i evo nas sa drugim programom Hrvatska u svim bojama TV kanala Local Vision Optus. Ja sam Petar Gelo. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the second program of Croatia in All Colours. I'm Anica Hrstić. Nalazimo se na početku novoga ljeta koji obećava toga puno, kako u obiteljskom, tako i poslovnom, političkom i inom životu. Pri koncu smo ovog stoljeća koji za nas Hrvate ima posebice ljepote, čari i boli, povijesnog i biološkog opstanka. Obnavljanje 900-ljetne čežnje i uspostavljanje Hrvatskog državnog sabora, uspostave lijepe naše, slobode, drage i slatke, a iskustva da ne govorimo. Zahvaljujemo se Bogu što nas je izabrao za svoj izabrani narod. Kad je bilo najteže, mi smo se molili i klecali pred njim i samo pred njegovom preuzvišćenošću. Drugo tisućljeće je na izmaku i treće već kuca na vrata. Otvara hrvatski mir i spokoj, kao i napredak u demokratsko i bogatstvo Hrvatske općenito. Budimo dalje dostojni i ponosni sinovi i kćeri svoje majke, a volimo i našu pomajku. Oprostimo i pomognimo jedni drugima. Budite najponosniji. No, da ne bih duljio, ja vam ispred našega tima želimo uspješnu i blagoslovljenu novu 1998. godinu i nek se vaši planovi ostvare onako kako vi želite. No, još jednom želim vam dobrodošlicu i dobar prijem tijekom i svakako susret tijekom sljedećih 60 minuta u hrvatskom duhu, ljepoti i hrvatskoj ljubavi. We have an interesting program lined up for you this evening. We'll be visiting the Osječko-baranjska region. We're having an interview with actor and director of Nomad Road, Dino Madnik, and the liaison Silvia Dropulic. We'll also be having a look at the Croatian graduation of '97, which was in sunshine. Vlado will be covering sport, the golf tournament, and Ružica Dorac will be having a few words.
gdje si zoru sakrio. Hej mjeseče, starave krio, što si zoru pustio. 6. prosinca prošle godine održana je velebna maturalna večer 12. razreda Hrvatskih gimnazija Viktorije, koja je bila prekrasno priređena. Nastojali smo da što bolje pripremimo taj izvještaj za vas, pa pogledajte. Štovano hrvatsko gledateljstvo, večeras se održava po 4. puta maturalno večer 12. razreda Hrvatskih gimnazija, koje je prešlo sada u tradiciju. Prije se organizirala, prva dva su se organizirala u pojedinačnome, dok ove godine idemo također u sveukupnom, gdje sve hrvatske gimnazije sudjeluju večeras u ovoj maturalnoj večeri. Hrvatski jezik se studira u Geelongu, Dandenongu, Footscryu, Altoni, University High i Kill Ordeansu. Prema priopćenju maturirano je 135 hrvatskih učenika na Hrvatskoj gimnaziji, a večeras će dobiti 120 samih uručenih diploma koji su diplomirali, a vjerujem ostalih onih iz opravdanih razloga nisu mogli biti večeras u nazočnosti da prime svoje diplome. Distinguished guests, parents and students, on behalf of the Croatian teachers from Victoria School of Languages, it is my honor to warmly welcome you to our fourth graduation celebration. We are here together to celebrate the end of the 12 years of Croatian studies completed by our graduates. It also allows them to reminisce about the years spent learning Croatian language on Saturday mornings. I would also like to take this opportunity to ask the parents to continue motivating and taking their children to learn Croatian, so we can keep our culture and language as long as we can so far from our homeland. I would also like to congratulate all the graduates on the completion of their 12-year of studies and wish them all the best in their future endeavors. I hope that the knowledge they have gained in learning Croatian language will contribute to their success in life. I wish you all a very pleasant evening, and your masters of the ceremonies will be Ivana Peković in Croatian language and Neven Palekta in English language. I hope you'll have a wonderful evening. Thank you. Vrlo zanimljivo bilo je gledati izvedbe kulturnih programa kojeg su izveli sami maturanti predstavljajući se nazočnima. Maturanti Kill Ordeansa izveli su prekrasnu duhovnu pjesmu Ima jedna zemlja, dok maturante Footscrya predstavila je Sandra Belajić sa lijepom pjesmom Srce lutajuće, ljubavnog stila za mlade i za sve one koji se sjećaju mladima. U ozbilju krenuli su maturanti University High sa izvedbom prizora jedne od najljepših hrvatskih opera Ero s onog svijeta. A Geelong, kao i uvijek, njihovi maturanti izveli su prekrasnu pjesmu Moja domovina. Na ovoj maturalnoj večeri bili su nazočni veći broj uglednih gostiju, među inima Jadranka Tomljenović, konzulica Generalnog konzulata Hrvatske u Melbourneu, koja se obratila maturantima i nazočnima, naznačujući važenje učenja hrvatskog jezika. Također nazočnima se obratila i gospođa Marie Delora, koja je zastupala ravnatelja Victorian School of Languages. Također tijekom večeri obratila se i goste pozdravila Katica Perinac, predsjednica Udruge učitelja hrvatskog jezika, dok kasnije podijeljene su diplome kao i nagrade najboljim studentima. Tijekom večeri razgovarao sam sa konzulicom Jadrankom Tomljenović, pa pogledajte što sam zabilježio. Dugi već niz godina, otkad znamo, možemo reći slobodno 900 godina, hrvatski narod je tražio ovo što smo doživjeli u zadnjih nekoliko godina, da hrvatski narod bude svom na svome, a tako da imamo svoje hrvatske predstavnike ovdje diljem svijeta. Među nama večeraš na ovoj maturalnoj večeri je predstavnica
Republike Hrvatske konzulica, to je gospođa Jadranka Tomljenović. Dobro večer i dobrodošli na ovu predivnu i mogu reći velebnu maturalnu večer. Dobar večer, hvala vam lijepo. Ovo je stvarno poseban događaj za mene. Prvi puta ovdje, osobito ovdje u Melbourneu, dalekoj Australiji, među našim Hrvatima, među mladim Hrvatima koji su evo 12 godina uložili svoga velikog truda i postali pravi virtuozi hrvatskog jezika. Kao što sam rekla večeras u mom nastupnom govoru, bilo je neviđeno vidjeti tu ljepotu, tu mladost tih ljudi koji su ipak podredili svoj dio života ovdje, odvojili svoje slobodno vrijeme za učenje hrvatskog jezika, sigurno uz veliku podršku svojih roditelja. I kao što sam rekla, ja bih bila jako sretna da ih vidim u Hrvatskoj, a i trend je inače da se mladi ljudi vraćaju i kako kažu stariji koji možda ovako malo otežu sa povratkom. Ako nam se djeca vrate, onda ćemo i mi brže doći za njima. Što bi to značilo općenito za Hrvate i Hrvatsku? Možemo reći, ne više ono iseljeno, već ono domovinsko hrvatsko općenito. Pa gledajte, Hrvatska je u jednoj tranziciji. Mi strahovito cijenimo ljude koji nisu zaboravili svoje korijene, Hrvate koji su čekali tu Hrvatsku, našu divnu zemlju. Ja nisam ovdje dugo, ali mogu vam reći iskreno da mi jako fali Hrvatska. I kad vidim ovako mlade Hrvate, njih Hrvatska treba. Treba njihovo znanje, treba njihovu spretnost i njihovu želju da izgrade jednu divnu Hrvatsku kakvu smo svi željeli. I što znači općenito, kako bi mogao reći, mladost, ova hrvatska glazba koja je malo preglasna večeras za naš razgovor, a vjerujem da ćemo u budućnosti, skoro u budućnosti malo više porazgovarati općenito o suradnji Hrvatske i hrvatskog naroda ovdje u Australiji. Vaša ona jedna poruka, mogla bi se reći. Pa, muzika je glasna, ali je lijepa, Hrvatska je, tamburica je. Neka bude tako i dalje. Vama želim puno uspjeha, gospodin Gelo. Hvala lijepa, također i vama i neka su vam sretni božićni blagdani, nova uspješna sljedeća godina. Hvala vam lijepa također. Bog živjeli. Svoje oduševljenje nije krila ponosna učiteljica sa svojim studentima Viki Ratkaj, koja je sa ponosom predstavila, pa evo što sam zabilježio sa njima. I dok se ori ova lijepa hrvatska pjesma, divno je biti ovdje u mladosti, u hrvatskoj mladosti, gdje vjerujem da će u skoroj budućnosti mnogi od njih završiti čak u lijepoj našoj domovini Hrvatskoj, da bi nastavili studije gdje će biti na čast i diku svojih roditelja kao hrvatskom narodu, da bi moći na jedan način svoga školstva prinijeti u našu domovinu Hrvatsku. Večeras ovdje su maturanti Kilor Deons 12. razreda Hrvatske gimnazije, koja uspješno vodi već godinama poznata hrvatska učiteljica i ravnateljica Viki Ratkaj. S njom za trenutak ćemo porazgovoriti i vjerujem da će ona više nešto reći o samom događaju koji se ovdje večeras odvija na ovoj prekrasnoj maturalnoj večeri, a dok ovo razgovaramo čujete i zvuke predivnih hrvatskih mladića koji sviraju one hrvatske ponosne pjesme koje su već vjekovima i stoljećima odzvanjali u hrvatskim dušama i koji su nas očuvali dan danas. Svakako želim predstaviti ovdje večeras maturante Kilor Deons, završne godine, čestitam vam, neka vam bude sretno, a ovdje je njihova ponosna učiteljica, čestitam. Viki, evo vi ste već postali ovdje, može se reći i legenda. Kako vi doživljavate ovu večer, maturalnu večer? Pa znate, radimo teško cijele godine, ali cilj je i želja da dođemo do večeri, da vidimo ovu prekrasnu grupu mladih ljudi, da završe 12 godina školovanja. I nemojmo zaboraviti da su ta djeca 12 godina svake subote se dizali redovito ujutro i išli učiti hrvatski jezik da bi sačuvali našu kulturu i sve naše običaje iz naše domovine. I moramo se ponositi s tom mladeži. I što bi mogli reći za one koji još možda svoju djecu ne šalju ove hrvatske škole, što bi njima mogli poručiti? Šaljite ih, bit će vam žao. Nemate pojma koliko su ova djeca sretna, koliko vole učiti svoj hrvatski jezik i znati o svojoj domovini. Nemojte
zaboraviti da u nama teče hrvatska krv i da ćemo samo tako biti moćni biti Hrvati i duže držati našu tradiciju i kulturu ako šaljemo svoju djecu u školu. Bićete vi sretni i bit će vaša djeca sretna i duže ćemo sačuvati našu Hrvatsku. Što bi mogli reći ovim svojim studentima? Kakvi su oni bili? Su bili ovako malo zločesti, znate, nestašni kao što su večeras su veseli? Pogledajte ovu dječicu, oni su svi rođeni ovdje u Australiji. Ne mogu vam opisali koliko je to divota slušati kad pričaju hrvatski, kad pjevaju hrvatski, kako sa voljom dolaze subotom ujutro i uče. I ako su nekad nemirni, to nije zato što su zločesti, jer su sretni i veseli što se nalaze u svom hrvatskom društvu, gdje mogu dijeliti svoj zajednički život koji ne samo oživljavaju u školi hrvatskoj, nego i svojim domovima ovdje u Australiji. Ja vam želim svako dobro u vašem budućem radu i vjerujem također da ćemo sljedeće godine biti ovdje ponovno na maturalnoj večeri i da ćemo iste riječi čuti ponosa vašega što ste vi rekli za vaše studente, a ja vjerujem da će vaši studenti nešto reći o vama. No, izvolite. Jel bi neko... Cindy Boban, ako hoćete nekoliko riječi. I kako je bilo tijekom ovoga studiranja ove godine? Jako dobro, jako sam ga volila. I kako je bila učiteljica? Znam da uvijek je to govorilo problema. Ona je najbolja učiteljica što sam imala kroz sve godine. Da. I što bi rekla Marija ovdje? I kako se osjećaš večeras na ovoj večeri? Bilo je odlično, super. I što očekuješ da sljedeće godine ćemo možda završiti malo u Tomislavgradu ili u Hrvatskoj? Može u Tomislavgradu. Da. Ovdje je također naša Radoškinja iz Tomislavgrada. Što misliš, kako se osjećaš večeras? Molim? Kako se osjećaš večeras nakon ove maturalne večeri? Jako sretna. I hoćete li vi naše Tomislavke u Tomislavgrad ili ćemo u Zagreb ili ćete ostati ovdje u Melbourneu? Ja ne znam ti god bilo, bit ću sretna. Ovo je naša Bernarda, istaknuta učenica koja je najbolja u hrvatskom jeziku i u našem razredu. Dobrodošli na program Hrvatske televizijskog programa. I kako vi osjećate se večeras? Jako sam sretna da sam tako mogla uspjeti u hrvatski jezik, pa htjela bi u buduće nastati. I gdje bi mogli vi završiti? Možda u Hrvatskoj na studiju ili ćete nastaviti studiranje ovdje vašeg sveučilišta u Melbourneu? Htjela bi u oba dvoje stignem. Jeste li bili u zadnje vrijeme u Hrvatskoj? Jesam, prije 5 godina sam išla. I kakva su vaša zapažanja onda kao mlade djevojčice? Volila sam jako Hrvatsku, sve je bilo lijepo. Pa... Iz koga su dijela vaši roditelji Hrvatske? Iz selo Kijevo u Dalmaciji. Ponosno i legendarno hrvatsko Kijevo. Da. Ja vam želim svako dobro i nadam se da ćete uspjeti u vašem životu i ponosno širiti hrvatsku kulturu i na dobrobit vas, vaših roditelja hrvatskog naroda. Sretno vam bilo. Ja vjerujem također ovdje da su i dečki, ja vjerujem da ovdje dečki neko od mladića može sigurno porazgovoriti koji će nam reći dobro večer i dobro došao. Kako se osjećate nakon ove velebne večeri? Maturirali ste? Nama je dobro, ali osjećamo se dobro jer sada je samo završeno. I koji su vaši planovi? Ne znamo. Jel očekujete sada, sigurno očekujete za sljedeću godinu upis na sveučilište? Čekamo to i ocjene dođu u 8 dana, nešto tako. Najviše čekamo to. I što želite studirati? Ja nemam pojma, ali drugi ne znam. I jeste li bili u Hrvatskoj? Jesam. I iz koga dijela su vaši roditelji iz Hrvatske? Iz Bosne. Ponosna Bosna, prkosna i nikad pokorana, jeli? Da. Iz koga dijela Bosne? Bugojno. Hrvatsko Bugojno. Sretno vam bilo i nek vam je sa srećom. Hvala vam puno. Jedan od naših najboljih učenika koji govori odlično. Dobar dan, kako ste? Dobrodošli na program i kako se večeras osjećate? Dobro, malo sam žalostan, sad svi moji prijatelji će otići, a možda i nikad neće vidjeti više i dobro, sve je dobro. I što namjeravate dalje studirati? Idem učiti za učitelja u školu Bachelor of Education, to je u Footscray Victoria University of Technology. Ići tamo za 4 godina i sad ću naći baš u jednom mjesecu ću naći ako ću ići unutra tu da studiram. Nakon večerašnje večere kao najbolji student u hrvatskoj školi ovdje u Kilordensu, ja vjerujem također da ćete vrlo uspješno nastaviti studije koje vi želite. Jeste li imali prigodu zapravo biti u Hrvatskoj? Ja sam bio u Hrvatsku kad sam bio 4 godina star, baš se ne sjećam toliko, ali odsko.
ne sjećam se baš toliko. Ja ne bih kazao da sam najbolji učenik tu, ima još bolje nego što sam ja. Kao Senad tu, ako hoćete pričati s njim. Ovaj je baš najbolji učenik u našu hrvatsku školu, možete se pokričiti s ovim. Pa dobro Senade, dobro došao na program i kako vi se osjećate večeras? Ne znam baš, samo tako, znaš. I recite mi Senade, kad ste bili zadnji put u domovini sa vašim roditeljima, odakle potječu? Nisam nikad bio. Niste bili? Tako, hoću ići. Ja vam želim svako dobro. Štovano hrvatsko gledateljstvo, zaista je bilo večeras biti prekrasno u ovome predivnom ambijentu hrvatske mladosti i nadam se da će ovi naši mladi studenti večeras pokazati i dalje širiti hrvatsku kulturu i povijest i kao hrvatsko blagostanje koji su njihovi roditelji u onim najtežim danima živjeli i nisu se bojali kisniti, niti dobijati čak pojedine batine za Hrvatsku. Hvala Bogu što je Hrvatska došla i trebamo je čuvati na svaki mogući način, a čuvat ćemo jedno ako budemo slali svoju djecu na studije hrvatskog jezika i širenju hrvatske kulture. Svakako, do vidova, do druge godine, hvala lijepa, Bog živjeli. Laku noć, hvala na pozornosti. Ljepotu večere uveličali su izvrsni hrvatski sastav koji je malo drukčiji od drugih sa svojim tradicionalnim hrvatskim instrumentima. Predstavili su se dečki u pravom smislu, bivše skitnice ili vagabond. Kako najavišmo u prošlom programu, vrijeme je za posjet domovini. Ovoga puta selimo se ka sjeveru Osječko-baranjskoj županiji, pa pogledajmo te predivne prostore lijepe naše koju nam je Bog darovao. Zahvaljujemo se i ovoga puta Crystal Records na pomoći iz St. Albansa. Osječko-baranjska županija nalazi se na krajnjem sjeveroistoku Hrvatske, na oko 3.500 kvadratnih kilometara najplodnije slavonsko-baranjske zemlje. Svojim sjevernim dijelom graniči s Republikom Mađarskom, a na istoku s Dunavom. Nova županija dobila je i novi grb sa starim slavonskim simbolima,
Administrativnom podjelom iz godine 1990. u sustavu je te županije 30 općina te 4 grada: Osijek, Beli Manastir, Đakovo i Valpovo. Osijek je grad na desnoj obali Drave, 25 km od njezinog ušća u Dunav. Političko je, gospodarstveno, prometno, obrazovno i kulturno središte županije. Sa svojim prirodnim zaleđem, Baranjom, od davnina je povezan mostovima. Baranja se nalazi na lijevoj obali Drave u trokutu koji je s istoka omeđen Dunavom, a sa sjevera granicom s Mađarskom. Na prostoru malo većem od 1000 kvadratnih kilometara iznimno je plodna zemlja. Ovdje su i lovišta, vinogorje te nedvojbeno najljepši prirodni rezervat u Europi, Kopački rit. U jugoistočnom dijelu županije prostire se Đakovština. U njezinu je središtu Đakovo, srce Slavonije. Od Đakovštine do Valpovštine zeleni je pojas. U središtu Valpovštine nalazi se Valpovo, prepoznatljivo po svom starom dvorcu, zaštitnom znaku gradića. Ovaj je dio već 14 stoljeća sastavnim dijelom Hrvatske, o čemu svjedoči prvi pisani zapis koji potječe iz daleke godine 1332. Osijek se pak u prvim pisanim spomenicima spominje godine 1196. kao Ezek. U rimsko doba bit će Mursa, a u mađarskoj varijanti kao Esek, slično kao i u njemačkoj. Novija povijest Osijeka povijest je tvrđe. Od 1687. ta je vojna utvrda bila pod turskom vlašću, potom ugarskom, odnosno austrijskom. Tvrđa dobiva današnji izgled početkom 18. stoljeća s najjačim utvrdama na sjevernoj strani, odakle su najčešće prodirali osvajači. U pokušajima da se osvoji važni put k srednjoj Europi, Dravu i Baranjske močvare bilo je najlakše premostiti upravo na tom mjestu. Danas je Tvrđa najcjelovitiji primjer baroknog graditeljstva u Slavoniji. Uokolo središnjeg pravokutnog trga, na kojem se ističe Kugin spomenik iz godine 1750. zavjetni kip udovice generala Petraša, podignut u čast presvetom trojstvu nakon kuge koja je harala Slavonijom, nalazi se muzej, arhiv, Franjevačka crkva, kula gradske straže, generalska kasarna i konvikt Svetog križa. Danas su to administrativno-upravne zgrade srednje škole. Nasuprot staroj tvrđi nastao je novi Osijek. Tragovi secesijske ljepote na njegovu licu najvidljiviji su na aveniji koja povezuje gornji grad s tvrđom. To su zgrade podignute na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće i neobičnog su sklada i šarma u svojoj raznolikosti. Osijek je imao prvu tramvajsku prugu na Balkanu već 1884. Najprije na konjsku vuču, a poslije i na električni pogon. Na Dravi danas uglavnom miruju i brodovi i šleperi. Tek poneki zaposlen je u riječnoj luci na prijevozu pijeska. Poneki brod čistač čisti i produbljuje riječno korito. Niže, prema istoku, industrijska su postrojenja. Osijek je proglašen slobodnim i kraljevskim gradom godine 1809. diplomom koja potvrđuje da je grad dobio povlašten položaj u županiji, gradsku samoupravu i samostalno odlučivanje o financijama. Sredinom 19. stoljeća izgrađena je u klasicističkom stilu županijska palača i danas sjedište županije. Ploča na njezinom pročelju jedina je javna spomenička zahvala Osječana Strossmayeru, a podigoše je hrvatski književnici i umjetnici. Danas je u središtu grada Starčevićev trg, ne Strossmayerov, iako se njegova rodna kuća nalazila nekoliko desetaka metara dalje. Na trgu je vodoskok, ispod trga višenamjenski sadržaj, pothodnik jedini takve vrste u Osijeku, koji je nedavno ponajviše služio kao sklonište. Uz trg je impresivna župna crkva Svetog Petra i Pavla, dovršena godine 1901. koju Osječani rado nazivaju katedralom, ali katedrala je dakako u nedalekom Đakovu. U središtu grada su među prvima svoju crkvu sa samostanom izgradili kapucini. Crkva je jednostavnog baroknog portala. Na ulazu su Sveti Franjo Asiški i Sveti Ivan Nepomuk.
Gornji grad, Tvrđa i Donji grad bili su dugo tri posebne cjeline. Tek godine 1786. povezao ih je u jedinstvenu cjelinu Josip II, sin carice Marije Terezije. U spomen na taj dan, 2. prosinca svake godine proslavlja se Dan grada Osijeka. Danas je na tom potezu ulica zvana Europska avenija i doista poželjela bi je svaka srednjoeuropska zemlja. Gotovo u samom središtu grada, zaostao iz davnih drevnih slavonskih hrastovih šuma, kao da je samac usred svemira, hrast lužnjak star zamalo 200 godina. Osijek danas nema glazbenu dvoranu. Imao ju je nekoć, ali je pretvorena u kino dvoranu. Rijetki se prolaznici osvrnu na Sfingu, čuvaricu ulaza u park, i još rijeđi na neobičnu djevojku Sakuntalu, lik iz stare indijske književnosti, dar nepoznatog Osječanina za sjećanje na tajanstvene zemlje Bliskog istoka. Već 100-tinjak godina Osječani postavljaju u svoje parkove na ponajljepša mjesta kipove ili poprsja onih koji ih proslaviše. Pajo Kolarić, osnivač je hrvatske tamburaške glazbe. Franjo Kuhač, prvi je hrvatski etnomuzikolog i glazbeni pisac. Hugo Hötzendorf i Adolf Waldinger, osnivači su glasovite osječke crtačke škole. Osijek je grad parkova, generalskih i pukovnijskih vrtova, njegovanih, zasađenih po ugledu na europske vrtne kulture. Danas su neki stariji od 200 godina. Proglašeni su spomenicima kulture, dragocjena su pluća grada. U jednom od takvih parkova nalazi se i spomenik hrvatskom velikanu pisane riječi Miroslavu Krleži. Uspravani krhak stoji Franjo Krežma, gudač genije koji nije doživio ni 20. godinu. Zagrebčanin August Cesarec postao je osječki šetač. Poprsje hrvatske književnice Jagode Truhelke krasi ulaz u gradsku i sveučilišnu knjižnicu. Znameniti španjolski i svjetski slikar Pablo Picasso na Dravskoj obali znak je da su i umjetnici, građani svijeta, našli mjesto u Osijeku, prije negoli u mnogim drugim europskim gradovima u kojima bi se to moglo očekivati. Promatra Picasso zimsku luku, izvrnute čamce koji se suše, rijetke ribiće kojima je više do pecanja nego do ulova, obasjani suncem koje u ovo doba godine više svijetli nego što grije. Uz stari, horizontalno položeni Osijek svakodnevno izrasta novi, moderni grad. Visoko se uz Dravu izdiže hotel Osijek, očekujući bolja vremena i dogradnju još jednog krila, predviđenog, a ne izgrađenog, pa se doima kao ptičurina bez krila. Najmlađe i najljepše gradsko naselje nedvojbeno je Sjenjak. Izgrađeno je u posljednjih nekoliko desetljeća. To je suvremeno naselje, zapravo čitav jedan grad u kojemu živi gotovo 7,5 tisuća stanovnika. Čiste arhitektonske linije novih zgrada, okružene njegovanim zelenim površinama, teku u nebo. Tu se suvremeni arhitekti natječu sa svojim prethodnicima. Za trenutak prekinimo pohode lijepoj našoj Osječko-baranjskoj županiji i vratimo se našoj stvarnosti i pogledajte razgovor, drugi dio koji sam vodio sa Ružicom Doroc. Ružice, možete li nam reći tko financira ovaj vaš ured, ovo vaše zapošljenje ovdje? Nas financira država i dobivamo funding svake godine za koliko ljudi zaposlimo. Da krenemo na temu koje su vrlo zanimljive i vrlo su osjetljive ovdje među osobama, među ljudima kojima je ta pomoć potrebna. Kako osoba koja ima tu psihičku, odnosno fizičku ili osjetilnu bolest može doći u vaš ured i zatražiti pomoć? Na koji način? Osobe koje imaju psihičku, fizičku ili osjetilnu bolest mogu doći u naš ured s time da doktor im dade uputnicu. To se odnosi samo za ljude koji imaju psihičku bolest. Mi ne možemo raditi bez uputnice i bez znanja medicinskog osoblja, bilo da je to psihijatar ili psiholog ili socijalni radnik. Zbog toga što ipak je u pitanju
lijekovi koje osoba uzima. Mi moramo točno znati kakvu potporu imaju obitelji, da možemo računati kada stavimo tu osobu na određeni posao, da možemo voditi brigu i o tome poslodavcu na koje probleme može doći i da vodimo računa i o toj osobi koja će biti zaposlena da se osjeća ugodno. Znači, osobe svakako moraju biti upućene od svog medicinskog osoblja. Osoblje koje imaju fizičku bolest ili su slijepe ili gluhe mogu doći samo inicijativno. To znači samo dođu u naš ured i ne treba imati nikakvu uputnicu s obzirom da su možda tako rođeni ili da su tu bolest stekli tokom života i ne treba imati nikakvog medicinskog radnika. Kada osoba bude primljena na vaš program, kako savjetnik za zapošljavanje može pomoći osobi naći zapošljenje? Na kojem principu vi to radite? Osoba znači kada dobijemo tu uputnicu, osoba će u roku od 1 dana dobiti telefonski poziv da dođe na, mi kažemo to initial assessment, da vidimo da li ta osoba odgovara za naš ured i koliko ona može dobiti koristi od našeg ureda. Osoba mora biti na disability pension ili mora da, ako mi odemo u socijalno department, da mogu dobiti taj disability pension. Također osobe moraju u roku od 1 dana će dobiti znači, taj telefonski poziv, onda će doći na taj sastanak gdje će koordinator razgovarati sa osobom i vidjet će o kojoj se bolesti radi, kako sa lijekovima stoje, da li ih uzimaju redovito, da li imaju kakve probleme kada uzimaju te lijekove. Mnoge osobe imaju side effect, znači lijekovi mogu izazivati određene poteškoće, bilo da im se recimo ruka malo trese ili da imaju suha usta ili da imaju možda dobro ne vide od lijekova i tako. Na to moramo voditi računa da li možda doktor treba smanjiti te tablete i tako. Kada ustanovimo da osoba je zapravo podobna za naš program, da znade šta hoće da radi, da ima određene kvalifikacije i iskustva, toj osobi ćemo onda javiti u roku od nekoliko dana da je primljena na naš program i također će dobiti pismo kao i osoba koja ga je uputila, znači bilo psihijatar ili psiholog. Kada osoba dođe jedan puta na naš program, radit će sa savjetnikom za zapošljavanje. Imamo određene grupe gdje osoba mora doći ponedjeljkom i srijedom, gdje gledamo kroz novine i vidimo koji posao odgovara. Osoba sama može nazvati poslodavce ili ako osoba ima problema sa engleskom, onda ćemo mi to raditi. Pomoći ćemo također osobi da napišemo rezime, da napišemo možda molbu za zapošljavanje. Ako osoba nikada nije bila na intervju, onda ćemo pomoći da napravimo, mi to kažemo mock intervju. Prije glavnog intervjua mi ćemo napraviti intervju gdje ćemo vidjeti da li ta osoba znade otprilike što poslodavac traži od radnika, da ga na taj način doista pripremimo da i dobije taj posao. Što još radimo? Također dajemo podršku ljudima kada jedan puta dobiju posao. Ta osoba se ne mora bojati ako ima bilo koje probleme, recimo bilo sa poslodavcem, bilo sa radnim vremenom, može biti možda čak i novčano da nisu zadovoljni. Tada će savjetnik za zapošljavanje razgovarati sa poslodavcem i vidjeti šta možemo učiniti na tome polju. Osobe koje su možda poluslijepe ili koje dobro ne čuju, mi imamo posebni equipment koji možemo prilagoditi tako da oni mogu obavljati svoj posao normalno i država će platiti do $5,000 da bi mogli im omogućiti određene sprave da bi mogli raditi. Prema tome sve što jednoj osobi treba da dobije posao, podrška njima ili možda njihovim obiteljima da znaju možda kako pomoći toj osobi da održi taj posao. Sve u vezi posla i održavanja tog posla kojeg su dobili. Kako najlakše se javiti vama? Najlakše se javiti bilo telefonskim pozivom na bilo koji ured, bilo u St. Albans ili u Werribee ili u Footscray. Znači to je striktno tajno, je li tako? To je definitivno
izrazito tajna zato što mi poštujemo da osoba dolazi u naš ured sa puno poštovanja i vjerom da će to biti između radnika i te osobe koja dolazi. Hvala lijepa Ružice na vašem cijenjenom vremenu koje ste dali za naše gledateljstvo i vjerujem u našim sljedećim emisijama da ćemo čuti malo više o vašem radu, kako pomoći onima kome je najpotrebnije. Još jednom hvala. Hvala Petre i hvala dragi gledatelji. Now I'm all sure that we have all heard of Bonangila, a camp which was situated in Albury, Wodonga after the Second World War, which accommodated for over 300,000 immigrants looking for a better and brighter future in Australia. And naturally, Croatians were part of those immigrants. The very talented Perth-situated playwright George Blažević wrote a piece named Nomad Road, especially for the Croatian National Theatre, Melbourne. The play is about 4 young Croatian Australians coming to terms with their ethnic past and the problems they have had to encounter. I had the opportunity to talk to actor and director Dino Marnik, director of Nomad Road, and Silvia Dropulic, the liaison. Let's take a look at what they had to say. I hate the cold. Gets into my bones, makes me feel stiff and old. I don't want to feel old or cold. Yeah. I know what you mean. Good evening and welcome to our program. With me this evening is a very talented actor and director, Dino Marnika. Good evening and welcome. Thank you, Anita. How long have you been an actor and director for, and what inspired you to take this career path? I've been an actor for 7 years and a director for 6 months. What inspired me? I started out as a drama teacher. I trained as a drama teacher in secondary schools, and I felt that I wanted to explore the avenue of acting more so for myself. So I studied a 3-year course at the National Theatre in St Kilda and kept teaching part-time drama and doing some acting work. And the acting work has sort of taken over the last 5 years. Okay. And what do you think are the causes that only a minority of the Australian Croatian youth are becoming involved within the arts? Well, I would hope that that's actually changing now, starting to change. It's true, there's within the greater Australian multicultural society, Croatian youth is fairly sort of quiet at this point, but this is why we're doing this production of Nomad Road, which is specifically aimed at the youth of people born in Croatia, so first and second generation Australians of Croatian descent. I think that in the past, because of the political and social suppression of the Croatian culture, that the society remained fairly close-knit. The community remained close-knit within the family and the smaller community. People were sort of felt that they didn't really have a voice to speak about their Croatian culture. And now that Croatia has been recognised and is an independent country, I think that people are more willing to express their cultural beliefs, and I think in that way we're seeing over the last 3 years the start of activity in the arts where Croatians are involved. Okay, considering that there are a vast number of Croatians in Australia, how do you feel that The Glass Mermaid and Nomad Road, only a couple of Croatian-oriented plays to be mentioned, are being produced for the wider Australian audience?
Well, I feel that it's good, and I think that this probably relates to the last question, that up until now we probably really haven't had a voice as Croatian people. The wider community probably really hasn't understood what sort of suppression has been involved, but it's taking some time to actually get that culture out, and writers like George Blažević, who has written Nomad Road, he has been writing in Perth for 5-10 years, and he has Never Since 17 and Grindcore, Nomad Road. He's working on another project called Sea of Dreams, all of which relate to Australians of Croatian descent coming to terms, understanding their past, understanding their cultural background, and appreciating both the Australian culture and the culture of their ancestors in the past. So George is a published writer, has written those plays, and he has, to this point, been the only sort of Croatian playwright that has had a voice, and we're very keen for him to be involved with the Croatian National Theatre here in Melbourne. He was commissioned to write Nomad Road for the Bonegilla Multicultural Festival, and it was put on in Albury. And so we are now hoping to put on a production here in Footscray in February, so that Melbourne can appreciate some of George's work. Okay, and the production Nomad Road, performed by the Melbourne-based Croatian National Theatre Company, was a sheer success. What inspired you to direct such a play, and what sort of aspirations were you trying to portray to the greater public of Australia? Well, I think the young people involved in the theatre group inspired both George and myself. George came over from Perth, and we did a workshop with the young people in the Croatian National Theatre group, and basically it was their story. So George went to Perth and sat down and wrote the play. Came back and I directed it, and we got it up for the Multicultural Festival in Bonegilla. And we just felt that these young people have a voice, and they want to very much hang on to their Croatian background, their Croatian culture, but they are living in Australia, living in the mainstream, and they're proud to be Australian and also proud to be Croatian. So it's a coming to terms of those two cultures, perhaps blending those two cultures to make us a proudly European Australian group of people. And Nomad Road was performed in Albury, Wodonga and in Laverton, and you just mentioned there were plans for it to be performed in Footscray. Are there any plans for it to be performed in Victoria or Greater Australia at all? It's a step-by-step process. It hasn't been performed in Laverton yet. It was performed in Albury, Wodonga. We're hoping to do a performance here at the Footscray Community Arts Centre in the amphitheatre. And then if the show grows legs, we will take it to Perth to bring it home to George's hometown, and after that perhaps a tour of Australia. Okay. And is there anything else that you would like to mention to the Croatian Australian youth of Australia? Well, only that they get involved with the Croatian theatre group, HNK Theatre. The play Nomad Road is being performed at the Footscray Community Arts Centre in February, early February. So to come along and support us and become involved, come and see the play and join the group and be proud of your cultural heritage and just be a part of it, and most of all to sort of enjoy themselves. Okay then, well we'll hope to see you in the near future here in Footscray, and good luck with your future productions, and thank you. Thank you, for being Anissa. on the show with us tonight. Ta. Well, according to my dad, some migrants are worse than others. And my grandparents were the bottom of the barrel. Ah, they were Croats. They could speak 3 languages, but they couldn't speak the Queen's English. My dad didn't want to be a what? He wanted to be an Australian, mate. An Australian without a past. So I'm taking care of the past. I'm doing my dad's job. Also with us this evening is Silvia Dropulic, a talented journalist. Welcome, Silvia. Thank you. What are the age brackets of the performers in Nomad Road, and do you see that they have potential to pursue their careers in acting, not only in theatre but in television productions?
The age bracket of the performers, they're all in their early 20s. They're all highly motivated young people with a keen interest in drama. They're all very eager and talented in what they're doing, and I can only see that moving forward from this preliminary work in Nomad Road. Okay, and is there anything that you're currently working on at this moment that we could see these young performers from Nomad Road excel in? There are a number of productions being written, very much in the embryonic stage at the moment. There is a comedy being written, there's a play called The Sea of Dreams that's a likely possibility, and other dramas as they are developed. Is there anything else that you would like to mention to our viewers tonight or to the Croatian Australian youth at all? I think this is a very encouraging play. I think it should serve as inspiration for other young people to be involved and to see that it is possible and worthwhile to be involved in a play that they will find satisfying and an audience will find equally satisfying. Okay, thank you very much. Okay. For your time tonight, and good luck in the future, and hope to see you soon on the Thank show you. again. Thank you. Vlade i Zlatko bili su u posjeti hrvatskom golf klubovima i njihovim natjecanjima u Geelong i Elko Parku, pa pogledajmo tu reportažu kao i razgovore koje je vodio naš sportski urednik i voditelj Vlade. Well done, Ivan. Oh, beautiful, man. You are champion. Poštovani gledalci, dobar dan. Nalazimo se u Hrvatskom domu u Geelongu nakon tradicionalnog turnira golf klubova iz Melbourna i iz Geelonga. Sa mnom je gospodin predsjednik Hrvatskog golf kluba iz Geelonga, gospodin Vice Sesar. Gospodine Sesar, dobrodošli na novi hrvatski televizijski program. Hvala. Molim vas, kažete nam malo više o golf klubu iz Geelonga, u tom hrvatskom golf klubu, kada je osnovan, koliko dugo djeluje, koliko ima članova i tako malo o klubu. Ovaj klub iđe sada, mislim, ima 12 godine i ovo je moje prvu godinu kao prezident i ovo je najbolje godinu što smo sada imali za nove članove. Mi smo sada ove mladost, mi probamo da oni dođu igrat golf. Prije je bilo i samo 30 do 40, a ovu godinu imamo 65 memberi. Odlično, znači broj članova se povećava. Da li igrate uvijek na istom igralištu ili mijenjate terene i mislim u blizini Geelonga ili u samom Geelongu? Svaku nedjelju mi igramo uvijek drugčiju, jedan put mjeseca igramo.
i igramo, mi probamo da igrati što više možemo od drugčije terene. A ovdje u Geelong igramo 3 od 4 puta na godinu. Dobro, hvala vam na tome i još jednom, mislim, na kraju mi objasnite kako doživljavate ovaj poraz, još jedan od golfskog kluba ili hrvatskog golf kluba iz Melbourna koji izgleda da svake godine pobjede za malo. Ovu godinu drugo smo pobjediti, a nisu došli naši igrači, mi smo izgubili 8 danas, a drugu godinu mi ćemo i tamo fiksati. Znači, sljedeće godine obećavate malo bolju konkurenciju Hrvatima iz Melbourna. Puno vam hvala i nadamo se da ćemo se uskoro vidjeti opet. Hvala puno. Štovano gledateljstvo, evo nas na koncu našeg večerašnjeg susreta. Hvala lijepa što ste bili s nama. Sljedećeg programa imat ćemo razgovor sa kontinentalnim predsjednikom HDZ-a za Australiju i Novi Zeland. Također imat ćemo razgovor sa predsjednikom Australsko-Hrvatske privredne komore gospodinom Ivanom Šop, a u posjetu domovini ićemo do lijepe naše i ponosne Istre, Istarske županije, a također tu će biti sport kojega ovoga puta je pripremio Ante Radić. Još jednom hvala na pozornosti, hvala na svim sugestijama, pišite nam, adresa je televizijski program Hrvatske zajednice 9. kat 24 Albert Road, South Melbourne. Još jednom hvala na pozornosti, Bog živjeli. Once again, we've come to the end of our program. Be sure to watch us next week. We'll be interviewing the Continental President of HDZ, Australia and New Zealand. We'll be interviewing the President of the Australian-Croatian Commerce Chamber, Mr. Ivan Šop, and we'll be visiting the lovely region of Istra. Sport will also be covered by Ante Radić. If you have any inquiries or queries, just write to us on Croatia in all colours, 9th floor, 24 Albert Road, South Melbourne. So once again, thank you and good night. Laku noć.